Crna Gora je zaista bogata prirodnim ljepotama i neobičnim mjestima. Upravo jedno takvo posjetila je juče i ekipa Boja jutra. Smješteno na osunčanoj padini brda Vrmac, Gornja Lastva razdvaja Tivatski i Kotorski zaliv. Ovo malo mjesto mediteranskog ugođaja danas je gotovo zaboravljeno i napušteno, a nekada je tamo živjelo oko 500 stanovnika. Omeđeno kamenom, divnim vrtovima, mediteranskim biljem, ono skriva brojne znamenitosti, ali i srdačne mještane. U Gornjoj Lastvi bila je juče i ekipa televizije Vijesti, a lijepu priču donosi Nina Marković. Smješteno na obroncima planine Vrmac, zaboravljeno selo Gornja Lastva u zaleđu Tivta nalazi se na nadmorskoj visini od oko 300 metara. Selo se prvi put pominje još u 14. vijeku, a zbog više mogućnosti za život i zaposlenje u posljednjih nekoliko decenija ovaj zaboravljeni raj je gotovo opustio. Brat i sestra Zoran i Marija Nikolić jedni su od rijetkih koji svoje slobodne dane provode upravo ovdje. Pa do prije samo 50 godina ovo je bilo jedno izuzetno živo selo. Do prije 20 godina još uvijek su ljudi tu živjeli svaki dan, dešavao se neki život u nekom manjoj mjeri, recimo bilo je 5-6 kuća u kojima se stalno živjelo. A poslije drugog svjetskog rata ovo je bilo selo iz kojeg se išlo na posao u remontni zavod, znači ovdje se sve dešavalo. Ljudi su odavde išli na posao u Tivat i onda bi se uveče vraćali ovdje. Bilo je jako puno, škola je radila, da ne slažemo onaj. Mislim do 50. neke godine ili 60. neke godine. Gornja Lastva je postepeno napuštana, ljudi su se selili bliže moru ka radnome mjestu i osnovna škola je zatvorena 1963. godine, znači može se smatrati da je tada selo zapravo iseljeno, makar je bilo još i do potresa u odnosu na danas puno stanovnika. Centralni dio sela zauzima crkva Svete Marije, koja je sagrađena prije 600 godina i u kojoj možete vidjeti brojne umjetničke predmete koji imaju posebnu vrijednost i pažljivo se čuvaju vjekovima. Ako je nešto počinjalo, nečeg, obično su se sela stvarala oko nekih hramova. Znači, evo, mi smo 2010. slavili 600 godina od posvećenja crkve. Ona je vjerovatno prije toga napravljena. Dok je se ona gradila, ljudi su tu morali živjeti. Znači, možemo tako pričati o nekom periodu od 700-800 godina živog sela. Kamen kao osnovni građevinski materijal i mediteransko bilje u kojem se naselje skriva oslikavaju prepoznatljivi mediteranski ambijent. Najbolje očuvane i najmarkantnije kuće u naselju potiču uglavnom iz 20. vijeka. Iz istog doba je i mlin koji je uvijek pokretala ljudska snaga. Mlin je iza crkve i to je jedini sačuvani mlin u selu. U onom obliku da moglo bi ga sutra aktivirati i da počne raditi. S tim da je to neka druga tehnologija u odnosu na ovu koja se danas traži. Znači, to je ipak bio neki postupak gdje je bilo i tople vode i svega. To ulje nije nikad bilo kao ulje koje se danas traže, ekstra virgine sa nekakvim, da bude ono vrhunskog kvaliteta. Ali mlin je radio do prije, prije 7-8 godina mlin je bio apsolutno u funkciji. I barem 2 mjeseca je bio otvoren, 3 i služio ljudima. Jako dobri događaj, snimljena su 2 dokumentarca vezana za rad u tom u mlinu. I to je bilo jedno sjajno mjesto za okupljanje ljudi, za druženje. To, da danas radi, to je bila turistička atrakcija. Autentično staro bokeško selo koje već vjekovima ponosno stoji na brdu Vrmac svakodnevno posjeti nekoliko desetina turista. Marija i Zoran predlažu da ga je najbolje posjetiti u proljeće ili jesen, kada se posebno ističe njegova ljepota kroz šarene vrtove i ukrašene kamene međe. Tamo negdje kasnih 90. godina nije neskromno reći da smo bili rodonačelnici nekakve priče o seoskom turizmu. I mi smo ga kao društvo i pokrenuli na nivou Crne Gore u sklopu nekih stvari koje smo radili, kao što su bile arhitektonske radionice sa princom Nikolom Petrovićem, koji je dovodio studente iz arhitektonskog fakulteta u Parizu. I onda smo počeli tu priču kako živjeti selo. Napravili smo jednu krasnu knjižicu, jednu veliku storiju za 7 godina o selu i od tu je krenula jedna priča o seoskom turizmu. Ja sam konkretno išao čak negdje početkom 2000-ih, GTZ
mi je pružao zadovoljstvo, pa su mi platili put na jedan, na najveći sajam ekoturizma, seoskog turizma u Hanoveru. I poslije toga smo počeli i mi razmišljati o tome što bismo mogli uraditi. I konkretno sad imamo goste sa kruzera koji su jako zadovoljni, imamo jako dobre ocjene, više puta u toku ljeta. A imamo i dvije kuće koje mislim da su stalno aktivne ljetos, u kojima se iznajmljuje strancima. Mještani ovog drevnog sela nadaleko su bili poznati kao vrsne zanatlije, srdačni domaćini i pravi bokelji. Odovijek su veliku pažnju posvećivali čuvanju tradicije, pa se i danas mogu pohvaliti brojnim manifestacijama koje organizuje kulturno-zavičajno društvo Napredak. Selo ima onaj, jednu veliku sreću što kulturno-zavičajno društvo Napredak će za 2 godine staviti 100 godina od osnutka društva. S tim da je 1919. godine sve počelo kao Hrvatsko tamburaško društvo Napredak iz Gornje Lastve. Poslije Drugog svjetskog rata to je bilo više promjene imena. Mi smo 1989. godine vratili društvu naziv Kulturno-zavičajno udruženje Napredak. I jako puno toga smo radili. Čak negdje 90. godine ta Lastovska fešta i par događanja koje smo imali u sklopu nje prije i poslije nje, neke razne radionice, pa smo radili izložbe, imali smo čak 2 puta i likovne kolonije. U selu se stvarno puno toga dešavalo i bili smo na svoj način na atrakciji u Titu. Lastovska fešta jedna je od manifestacija koje se već više od 40 godina za redom održava u Gornjoj Lastvi prve subote u avgustu mjesecu. Fešta je počela tako što su 70. godina generacija mog oca, da kažem naših očevajca, ali na to mislim, su posle rata je Jugoslavenska narodna armija probila put pravi Kolski do Gornje Lastve, jer tad se ovdje jako puno živjelo, bilo je puno ljudi koji su dole išli raditi, kao što sam rekao, onda su 70. godina doveli asfalt i kad su doveli asfalt, 2 dana kasnije su napravili dobru feštu i onda im se to svidjelo i eto, prosto prenosi se iz generacije na generaciju, ne želimo propustiti nijednu jedinu feštu, nijedne godine. Tako kažem, za 2 godine će već biti 45. i u sklopu proslave 100-godišnjice društva. Šetajući ovim zaboravljenim selom osjetit ćete dah prošlih vremena. Kamene staze i kuće, zeleni vrtovi, starine i ljekovito bilje samo su dio onoga što možete vidjeti u ovom malom raju. Generacije nestaju, sve manje djece, eto, kažem, 90. neke, još uvijek je ovdje bilo ljudi koji su stalno živjeli, bilo je živoga, ali prosto biološki ljudi nestaju, a oni koji žive u Donjoj Lastvi i u Tivtu baš ne nalaze sebi sreću da bi ovdje boravili cijeli dan ljetos dok rade dolje, pa dok dođu ovdje nije baš, prosto svi živimo nekim drugim tempom, nekim drugim životom, ne mogu otkriti toplu vodu, to je jednostavno tako. Ima jako malo ljudi koji cijelu godinu žive, kojima je ovo jedina adresa, međutim svi ljudi koji su se iselili, odnosno danas nažalost uglavnom njihovi potomci žive u Tivtu ili okolnim mjestima, pa čak i oni koji žive u drugim državama ljeti dolaze, ovi iz Tivta dolaze i vikendom, tako da selo nije na sreću potpuno napušteno, a tome doprinosi i rad našeg udruženja koje je specifično upravo po tome što ga čine, što je osnovano i što ga čine ljudi iz sela upravo iz želje da se život u selu ne ugasi. Ukoliko se nađete u blizini Tivta, preporučujemo vam da svratite u ovo drevno selo koje u svakom svom kamenu skriva priče prošlih vremena i pruža romantični pogled na Tivatski zaliv u potpunom miru i tišini.